Zagrebački treći energetski tjedan pokazao je kako glavni grad ozbiljno razmišlja o uštedi energije, o energetskoj učinkovitosti i ekološki prihvatljivim gorivima. Energetski tjedan okupio je stručnjake koji su brojnim raspravama ukazali što se može učiniti gradska uprava, poduzeća i građani kako bi se uštedjela energija i novac, smanjila emisija stakleničkih plinova i štetni utjecaj na okoliš. Ovo je bila sjajna prilika za predstavljanje mogućnosti međusobne interakcije grada sa potrošačima i gospodarskim subjektima, poziv na zajedničko djelovanje u interesu održivosti razvoja grada i očuvanja prirodnih resursa za sve buduće generacije. Grad je u sklopu Dana otvorenih vrata Zagrepčanima predstavio i fotonaponske sustave na krovu gradske uprave i svojim primjerom pokazao stratešku orijentaciju grada prema korištenju energije iz obnovljivih izvora. Zagrebačka banka prva je u Hrvatskoj građanima i poduzetnicima ponudila cijelu liniju zelenih kredita. Zeleni krediti imaju posebno povoljne uvjete, a omogućuju kupnju i adaptaciju energetski učinkovitih stambenih i poslovnih prostora, u kojim se bitno štedi na izdacima za režije. Poduzetnici koji svoju budućnost vide u obnovljivim izvorima energije, upravo će u zelenim kreditima naći najbolju mogućnost za pokretanje ili proširenje posla. Zagrebačka banka nudi i autokredite za kupnju vozila koja zadovoljavaju europske ekološke standarde. Može se živjeti i poslovati drugačije i isplativije, s manje izdataka i s većom brigom za okoliš. Zagrebačka banka partner je svakoj vašoj zelenoj ideji.